kao što i statistika pokazuje, premda je od nje važan sadržaj, to ću uvijek... Ono što je karakteriziralo rad Sabora je zapravo epidemiološke mjere i nemogućnost normalnog demokratskog izjašnjavanja u svim problemima zbog ograničenosti mogućnosti govora. U tom smislu to je prva stvar koju trebamo promijeniti da bi se popravio i rad Sabora, a nakon ove godine dana aktivnog angažmana također sam predložila jednu širu reformu Sabora i saborskih odbora tako da bi oni konačno počeli služiti svojoj svrsi na dobrobit svih građana. Sada, nažalost, imamo situaciju da je Sabor pasivno tijelo, da brojni zastupnici niti ne sudjeluju u raspravama, a da su odbori tek nekakve deklarativne funkcije, sinekure za koje se dobiva plaća, a ne aktivne.